komentar na premijera Plenkovića u Ukrajini, koja se poruka time šalje, kako gledate na taj politički potez? Pa ovo je samo potvrda, i još jedna potvrda Vlade Republike Hrvatske, HDZ-a i partnera u odnosu prema Ukrajini, gdje mislim ovaj posjet se može karakterizirati liderskim potezom sigurno premijera Plenkovića koji spada u red prvih političara Europske unije, a iz svijeta, slobodarskog svijeta koji se suprotstavlja agresiji u Ukrajini, i ovim činom se daje potpora, daljna potpora ukrajinskom narodu i ukrajinskoj vladi. Sad, nažalost, za razliku od naših kolega u Saboru koji su glasali protiv pomoći Ukrajini i stavili se na stranu Rusije, ali i ovim činom mi potvrđujemo da je Hrvatska ipak uz Ukrajinu i da je hrvatski narod i vlada uz Ukrajinu i ukrajinski narod.